svima. Dakle, sazvali smo ovu press konferenciju da predstavimo svoje inicijative koje će se dogoditi na sljedećoj sjednici Zagrebačke skupštine. Lovro će predstaviti svoju točku dnevnog reda o stanju gradske plinare u gradu Zagrebu, a Trpimir jednu inicijativu oko doktorice Vesne Bosanac. Ja ću samo dakle kratko napraviti uvod, dakle svoju točku dakle dnevnog reda koju ću opet postaviti gradonačelniku na aktualnom satu, a to je stanje u zagrebačkim vrtićima. Smatram skandaloznom i neprimjerenom reakcijom na prošloj zagrebačkoj skupštini kada sam na pitanje, kada je gospodin gradonačelnik na pitanje o izgradnji vrtića u Svetoj Klari nije znao odgovoriti dakle niti jednom rečenicom šta se tamo događa, iako sam ja u posjedu maila koji je njegov ured u 6. mjesecu odgovorio jednoj građanki da se zapravo taj vrtić početkom ove godine treba se izabrati izvođači radova i on zapravo ne zna šta se događa s tim vrtićem u Svetoj Klari. Osim toga, oni imaju inicijativu dakle, po mjesnim odborima da se vrtići pretvaraju, da se mjesni odbori pretvaraju u vrtiće, a mi zapravo ne znamo kakva je situacija sa upisima ove godine u Zagrebu što se tiče dječjih vrtića. Komentirati aktualnosti vezane uz stanje u gradskoj plinari Zagreb opskrbi i kratko se dotaknuti naše točke dnevnog reda koje smo predali na iduću skupštinu, sjednicu skupštine grada Zagreba. Naime, stanje u gradskoj plinari Zagreb opskrbi traži hitno očitovanje gradonačelnika Tomaševića. Naime, MOST je već na prethodnim sjednicama gradske skupštine grada Zagreba tražio, odnosno predlagao točke dnevnog reda i amandmane kojima smo tražili da se javnosti dostave podaci o raskinutim ugovornim obvezama u PIXSELL Zagreb opskrbi i o svim zapravo zakupljenim količinama plina u trenucima najveće plinske krize koja, evo, nadamo se, je sada iza nas.